Draga pjesnikinjo, poštovani gosti, uvijek kada sam pred kamerom pomalo sam zbunjen. Pa i sada što se vidi odlično iz priloženoga. Iako sam se dobro, baš dobro maskirao ovim sunčanim tamnim naočalima da izgledam ozbiljan. Uvijek pokušavam da budem ozbiljan i važan, a znam da je to nemoguće jer život je poprilično neozbiljan i često smiješan, pa mi to nikada ne uspijeva. Ne vjerujem da ću uspjeti sada. Lagani topli povjetarac piri. Poslijepodnevno sunce mi miluje pomalo reumatična leđa, a neke ptičice cvrkuću, baš je briga što ja pokušavam da budem ozbiljan, a komšija, kao da je Srbin, iz inata uključio neki tamo traktor i brnda li brnda. Baš ga briga što ja pokušavam da budem ozbiljan i važan. Malo se šalim i ubijam trenut. U ovome trenutku nas dijeli više od 10.000 km, naravno fizički, a ne duhovno, jer za duhovnost ne postoje razdaljine, niti postoje barijere. U nemogućnosti da budem sa vama u ovome trenu, velika mi je čast da bar mogu na ovaj virtualni način da učestvujem ovim linkom u promociji i doprinesem bar malo njenoj svečanoj atmosferi. Kada smo se ja i Stanka, ne persiram je jer smo dobri prijatelji, dogovarali da se uradi ovaj video, razmišljao sam da napišem prigodan tekst, a onda sam odlučio da to ne činim, nego da progovorim nekoliko riječi uživo, ponešto pročitam i sa idiota koji naziva se laptop, što vi naravno nećete primijetiti ako dobro zažmirite. Zato ću biti kratak i ostati vjerovatno nedorečen. O Stankinoj poeziji neću ništa govoriti jer sam dosta toga napisao u recenzijama za njene dvije knjige koje se večeras promovišu i vjerujem da ćete to vi pročitati pored izvrsnih pjesama koje je napisala Stanka u ove dvije zbirke poezije. Zato ću vam sada pročitati jednu samu pjesmu iz zbirke Vitlaju plameni mačevi kao iskreni dar od moje zanesene izgubljene duše, izgubljene u nostalgičnosti moje otačbine koja je tamo negdje daleko i ljepotama virđinskih planina iz kojih vam se sada javljam. Pjesma je tu u knjizi. Vjerujem da je tu negdje na nekoj stranici koju sam ja vjerojatno zapamtio, a pošto je nisam zapamtio, ja sam to zabilježio pa ću je naći. Pjesma se zove Trenutak. Postoje i one noći, kada ti se srce rastoči, kada budan sanjaš o onome što je bilo ili onome što bi moglo biti, a ni jedno, ni drugo ne možeš dokučiti. U raspeću si, kao Isus, tijelo i duša ti krvare, shvataš koliko si ništavan i nemoćan, zarobljen trenutkom koji je nekada teži i duži od vremena i od vječnosti. Eto, na kraju bih još samo pjesnikinji i gostima promocije želio uspješnu promociju, da svi uživate u odličnim stihovima, a Stank još dosta ovakvih promocija u budućnosti. Neka i dalje vitlaju plameni mačevi u tišini umilnih, tihih, emotivnih stihova koji oplemenjuju dušu čitaoca. Živjeli mi i sve vas srdačno pozdravljam.